našoj izbornoj skupštini. Na skupštinama, skupštine nije bilo unazad dvije godine, a ovo nam je, evo, baš se pogodilo izborna skupština, pogodilo nam se da Preslica slavi 20 godina, pa vas evo pozdravljam na tako jednom lijepom okruglom jubileju i na našoj izbornoj skupštini. Znači, službeno moramo otvoriti skupštinu, predložit ću vam sljedeći dnevni red. Otvaranje skupštine, evo to smo još napravili, bit će to brzo gotovo. Izbor radnih tijela, radnog voditeljstva, odnosno radnog predsjedništva, zapisničara, dva ovjerovitelja zapisnika, verifikacijske komisije i izborne komisije. Da li se slažete da ja prvo predložim one koji će voditi, a onda one dalje kreću, ja ću se malo odmoriti. Slažem. Prije nego uopće krenem u radni dio, vi ste primijetili da ovdje imamo goste. Evo, prvi puta sad na novoj skupštini, do sad ih nije bilo. Pozdravljam predsjednika Vijeća mjesnog odbora Blato, gospodina Maruna. Zamjenika gospodina Ivana Paljura. Evo, sad su tu sa nama. Nadam se da će se dobro osjećati. Kad se ova administracija završi, malo će se i zapijevati, malo ćemo se počastiti skromno, ali sa srcem, sa dušom. Također pozdravljam i gospodina Zvonka Budaka, evo reportera, pokretača mnogih aktivnosti u Blatu. Dobro, neću reći paparaca. On prati Preslicu, evo, zaista već dugi niz godina. Mislim da je na vašim umirovljeničkim skupštinama, da je prati mjesni odbor, prati praktički sve udruge u Blatu i drago mi je da je tu, evo, nakon 20 godina. Evo, krenim kameru. Skupština je skromna, vidite i sami. Nemamo, ko zna šta ćemo i dobiti i kad ćemo dobiti, ali evo ovo što imamo, podijelit ćemo svi zajedno. Tako smo nekako to zamislili na jesen, ako će biti nešto sredstava. Planirali smo jedan veći godišnji koncert, velim, sve ovisi o financijama. Ali bitno da smo mi tu, jel tako? To je najvažnije. Pa dobro, pa krenimo onda. Ja bih predložila naše radno voditeljstvo koje će voditi ovu skupštinu. I to bih predložila gospođu za predsjednicu radnog voditeljstva, gospođu Đurđu Novosa. Da li se vi slažete? Moramo se za svakog složiti. Slažete se svi? Svi. Dobro, nekako protiv. Zatim bih predložila za člana radnog voditeljstva, gospođu Božicu Golubiček. Da li se slažete? Svi? Svi. Bravo. Član radnog voditeljstva, Đurđa Poljak. Gospođa Đurđa. Slažete se, znači jednoglasno. I ja ću sad zamoliti njih da oni sada vode dalje skupštinu. Skupština, inače kad je izborna, ima strogo određeni protokol, strogo određena radna tijela i mi se moramo toga držati. Kad je ova redovna izvještajna skupština, može biti malo neki mlađi ovako oblik djelovanja, ali kad je izborna skupština, onda se moramo strogo držati onoga što nam je zadano. Pa ću moliti evo radnu skupštinu. Prvo, ja ću vas sve lijepo pozdraviti isto tako i zahvaljujem se na povjerenju. Nadam se da bomo mi to dobro odradili, kako god, ali ćemo to odraditi. Znači sad, po toj točki trebamo prvo predložiti zapisničara. Bez zapisničara nema ništa. A zapisničara bi predložili Anu Tomaško. Ako se slaže, slažemo se. Evo sad, 21. 21. Ja sam mislio da će biti sve u broju broj 20, ali nije. Rekli ste 20 godina, 20 hora. Ali... E, dobro, znači ovo je... u kvoru možemo donositi pravovaljane odluke.
I to. E, sad bi mola dosadašnju predsjednicu, gospođu Nadu Tuškan, da podnese izvješće o radu preslice u proteklom razdoblju. Ne. Vidite dosta papira u mojim rukama, neće to tako dugo trajati. Da, vidim poglede, 4 papira, pa dok to pročitam. Izvješće za 2021. godinu će biti dosta kratko. Zbog pandemije, zbog epidemiološke situacije koja nas je sve zahvatila, nismo imali puno nastupa, ali nismo bili baš i neaktivni. Kad god je situacija dozvoljavala, nalazili smo se u našim prostorima i održavali probe. Naši najmlađi članovi Fruk Marija i Vračević Lukas su u narednim nošnjama sudjelovali na polaganju kamena temeljca za novu školu u Blatu. Odrasla skupina je sudjelovala na gradskoj smotri folklornih amatera grada Zagreba. Iako se nije nastupalo, radilo se na opremanju fundusa nošnje, bilo da su se kupovale nošnje, dale šivati ili su ljudi donirali izvorne nošnje Blata i okolja. Završeno je šivanje i nabava međimurskih nošnji koje mogu koristiti i odrasla i starija dječja skupina. Također se za dječju skupinu dalo šivati podravske nošnje iz područja Kalinovca koje bi trebali biti sada u svibnju gotove. Članica odrasle skupine Đurđa Holjak je sašila nošnje za dječju skupinu za više koreografije. Pojedine članice odrasle skupine rade nakit za nastupe, kao na primjer gospođa Milka Falšar. Također se pomalo radi i na održavanju i čišćenju nošnji, jer je u ove 2 godine sve stalo. Zbog pandemije se malo i smanjio broj članova u dječjoj skupini i u tamburaškoj sekciji, ali se nadam da smanjena aktivnost udruge usred pandemije koronavirusa neće rezultirati trajnim smanjenjem broja članova, već da će se od jeseni vratiti svi članovi, ali doći i novi. Kako bi se to dogodilo, potrebna je velika aktivnost i sudjelovanje svakog člana u privlačenju novih članova. Dobit ćete domaću zadaću da svaki od vas dovede još barem jednog člana u društvo. Je li dobra domaća zadaća? Je, je. E sad, pošto je preslici 20 godina, ja sam se evo uzela malo slobodno, malo ću se osvrnuti na tih proteklih 20 godina. Jer zaista vrijedi čuti, bilo je puno toga kroz 20 godina, prošlo nas je ukupno negdje oko 445 članova, neki su ostali, neki su otišli, bilo zbog osobnih, zdravstvenih, obiteljskih razloga, došli su novi i tako se preslica evo održava već 20 godina sa jednim intenzitetom gore, dole. Čas bolje, čas lošije, ko i svi drugi. Jel? Tu tradiciju treba nastaviti i u prošlosti sam podržavao, čak u mojoj školi gdje sam bio ravnatelj. Zadnjih 13 godina u Žitnjaku vrlo velike grupe učenika su se javile. Mislim da i sad možemo nešto napraviti i u školi Savski Gaj, eventualno i Lučko. Podružnice umirovljenika Blato, čestitam izvršnom odboru Kuda Preslica, isto Blato, na dosadašnjem radu. Želim da i dalje tako brižno rade, da se brinu o našem naselju, da se više družimo, da smo složni i to je to. Koristim priliku kao predstavljeno.
predsjednik mjesnog odbora da čestitam jubilej 20 godišnjice KUD-a Preslica, u kojoj evo su i moja djeca plesala, kako moja osobna, tako i u mojoj školi, i mislim da tu tradiciju treba nastaviti i da vrlo uspješno je i do sada radio KUD, i želim im još barem 5 puta koliko sada slave godina da postoje. I da čuvaju tradiciju hrvatskog naroda i ovog kraja u folkloru, pjesmi i plesu. Krenuli smo zaista sa malim brojem članova, povećali smo to, bilo je 6 dobnih, 6 skupina, interesnih skupina, međutim, tokom vremena narazili smo i na mnoge probleme, međutim, sve smo to zajedničkim radom rješavali, a glavni moto nam je bio da djecu i mlade okupimo, da se maknu s ulice i da upoznaju hrvatsku tradicijsku baštinu. Nakon toga smo oformili i odraslu skupinu, koja je evo sada tu, koja je stalna. Međutim, u toku tih 20 godina došlo evo i do velikih epidemioloških problema, kada se broj članova malo smanjio, ali se nadamo da će sada sa oporavkom situacije da će se to povećati, pa pozivamo sve zainteresirane da se uključe, da nam pomognu sačuvati hrvatsku tradicijsku kulturu. Thank you.